Kardinal Vinko Puljić žestoko je kritizirao današnju demokraciju u Mariji Bistrici na hodočašću vjernika vrh Bosanske nadbiskupije i Banja Lučke biskupije. Rekao je da novinari lažu i da su potkupljeni, da se donose zakoni kojima se otima vlasništvo, da se odgajaju djeca koja ne pamte prošlost i bježe kad postane teško, a vjernike se naziva fašistima kad zagovaraju katolička načela, istaknuo je Puljić. Dolazi neki vrli iz svjetske javnosti, namjerno izbjegavam ime i zemlju. I glavna mu je briga u Bosni i Hercegovini kad će biti gej parada, kad će se donijeti zakon o istospolnim brakovima. Čovječe, šta si učinio da ovi ljudi rade, da od rada žive? To nije prva briga.